Prije smo mi dečki smo skupili glave, ustanovili smo da nije išlo jučer, da što god smo pokušali prvo poluvrijeme da je bilo jako dobro. Drugo poluvrijeme da smo malo možda zablokirali da neke stvari nisu štimale i definitivno da je otišlo na drugu stranu, što niko od nas nije htio ni u jednom trenutku. Dobro. Čeka nas još jedna, rekao bih, čak i jako važna utakmica, budući da će se igrati pred rasprodanom dvoranom sa jednim enormnim pritiskom koji će vjerojatno biti napravljen od njemačke reprezentacije i to treba izdržati. Pa treba, mislim da smo mi svi profesionalci, da svi dečki ovdje žele pobijediti Njemačku, da to nije, da smo htjeli pobijediti Island na kraju dana, da to uopće nije upitno, da mi svaku utakmicu dajemo 100% koliko možemo, ponekad ne ode na našu stranu, nažalost, to je sport. Očito moramo još odrast, kako je rekao izbornik, tako da sve to neko normalno. Izvolite. Gdje je bila blokada kod ti vidim na već? Najveću. Zašto smo toliko griješili u napadu? Pa ne znam da smo toliko griješili. Mislim da nas Islan može taktički nešto pročitao, jer mi nismo znali najbolje odgovoriti, opet smo igrača više loše realizirali. I dve, tri tehničke greške otišle, dve, tri kontre na njihovu stranu i mislim da je tu prema nizbrdo. Je li Španjolska bila neka medvjeđa usluga, je li vam nabila zapravo pritisak? Ne možda da ste vi poletjeli, ali da je javnost? Pa vjerojatno je javnost, mi smo dosta emocionalna nacija cijela, tako da kod nas je uvijek neka euforija, pogotovo oko sporta. Navikli smo svih na velike rezultate unatoč ulaganjima u sport, tako da sigurno da je nacija poletjela, a mi nismo toliko, čak smo se pribojavali nekako. Baš smo razgovarali međusobno, ono, da se ne smo dignuti, ne smo poletjeli svaku utakmicu, idemo korak po korak, da ovo što smo odigrali protiv Španjolske je zapravo bila gotovo savršena utakmica, međutim, da nas čeka i Austrija koja dobro igra i Rumunjska na kraju dana, pa evo sve ove ostale, tako da ne bih rekao da je bila medvjeđa usluga, možda za javnost ide. Koliko vas boli vas i ostatak reprezentacije što smo od te prve savršene utakmice u dva tjedna došli do ovoga jučer i protiv Mađarske gdje smo onako izgledali pogubljeno, posebno ovo drugo poluvrijeme jučer? Pa boli svih, evo, mislim, svi dečki su onako tužni. Razočarani smo jer mislim da nismo možda na neki način prikazali koliko možemo u tom nekom smislu. Da znamo koliko svi ovi dečki vrijede, svi mi skupa, koliko se držimo zajedno, koliko smo prošli sve pripreme i sve. Onako, ne znam, možda nas nije popratila malo ta sportska sreća, možda nismo mi bili pravi u tim nekim trenucima, a znamo da možemo biti jednostavno i sigurno da nam nije lako nama. Međusobno. I kako to je protiv Njemačke, sad utakmicu koju u principu je dobro izgubiti, kako to bilo? Pa s moje strane, mislim da govorim ove svih dečki da sigurno da mi idemo tu utakmicu pobijediti, bez obzira na sve. Moramo odigrati radi nas, radi našeg obraza, opet dati sve od sebe i pokušati pobijediti Njemačku. Koliki bi bio udarac da ovu generaciju, koja ipak ima i neke svjetle točke, definitivno propustiti olimpijadu? Pa, bio bi ja mislim veliki udarac, jer svi se mi nadamo u toj nekoj olimpijadi i htjeli bi prisustvovati tome, mislim da je to nekako najveće čak i natjecanje. I mislim da ovi dečki to zaslužili prije svega i nadam se da ćemo uspjeti izboriti olimpijadu.